Poštovani gledatelji, danas ćemo vas u Vidicima pokušati rashladiti u svježoj vodi rijeke Kupe. Vratiti vas u prošlost stylingom prošlog stoljeća na Retropatiji, te otići još dalje u prošlost u 17. stoljeće na Samanj u Vrsaru. Iz riječke ljetne žege pobjegli smo u Gorski kotar, u dolinu rijeke Kupe. Ova prekrasna zelena rijeka, prava goranska ljepotica, mami svojom svježinom i ljepotom. A o rijeci Kupi mnogo smo toga danas čuli i naučili od poznatog sportaša i zaljubljenika u svoj zavičaj, Davorina Klobučara. Kupa je najduža hrvatska rijeka koja ima i izvor i ušće na teritoriju zemlje. Izvire pod Norisnjaka na 323 metra nad morem, a uljeva se u Savu kod Siska. Gornji tok Kupe dobrim dijelom prolazi kroz Gorski kotar i označava državnu granicu sa Slovenijom. Mi smo pred nekih 9 godina istraživali izvorište Kupe preko jedne svjetski najjače speleronačke ekspedicije. Došli smo do trenutnog rezultata da je izvorište rijeke Kupe na 154 metra. Tu se rijeka rađa. Temperatura vode je na izvorištu 6 stupnjeva i to je zaista jedan veliki prirodni fenomen koji se dalje pruža svojim tokom čak 296 km. Toliko je dužina rijeke Kupe koja se ulijeva u Sisku u Savu. A ovaj dio gdje se mi sad nalazimo, Brod na Kupi, spada u gornji tok rijeke Kupe. Ja bih rekao, to je najljepši dio rijeke Kupe, jer je to planinski dio. Tu je Kupa planinska, brza rijeka, bujična rijeka, koja je, evo vidite, prekrasna, divna. Sada proljeće, ljeto za sportsku rekreaciju, ali zimi zna biti i djelomično opasna, jer ona u roku 8 sati zna nabujati jako puno, pa čak do 4 metra. I tada se izlije van korita, poplavi mnoga naselja, prometnice, pa je onda i dosta uzbudljivo. Tako je uzbudljivo bilo i prošlog studenog kada je Kupa izašla iz korita i poplavila lokalnu prometnicu. Ovoga ljeta, nakon prošlotjednih kiša, vodostaj je prilično visok, a temperature su vode tijekom lipnja dosegle za ovo doba godine visokih 20 stupnjeva. Ušće Kupice u Kupu jedno je od energetski iznimno kvalitetnih mjesta, možemo reći energetska točka pozitivne energije. Geomanti iz EU su tu mjerili određena ta zračenja i ustanovili su da su tu vrlo velika energetska zračenja, tako da je tu postavljen i taj kameni stupić koji to označava i to je mjesto gdje treba doći, meditirati, družiti se, razgovarati, pričati, odmarati. To je mjesto gdje se čovjek osjeća puno bolje i kažu nakon toga je puno raspoloženiji, bolji i snažniji. Dobru energiju daje i iznimno ugodna i plodna priroda. Kupska je dolina znana i kao dolina leptira zbog velikog broja tih letećih kukaca. Na 220 metara nadmorske visine sve uspjeva, grožđe, breskve, razne vrste povrća. Zime nisu preoštre, ni toliko snježne kao u okolnim goranskim mjestima, a ljeta su topla, te je rijeka pravo osvježenje za kupače. Kupa je bogata riječnom ribom, karakterističnom za bistre planinske rijeke. Plemenita je to riba poput potočne pastrve. A u šumama, nedaleko rijeke, obitavaju sve europske velike zvijeri, medvjed, vuk i ris. Stoga je dolina Kupe pravo mjesto za ribolov i lovački turizam, ali i za uživanje u adrenalinskim sportovima poput raftinga, kanuinga i kajaka. Sport i turizam mjestima u Kupi pružaju velik razvojni potencijal. Udruga Kupa organizira 15 sportskih manifestacija kroz godinu na ovom prostoru. Jedna od njih je i poznati plivački miting Kupom uzvodno. Gdje se pliva na ovoj lokaciji iza toga jaza, uzvodno, znači kontra matice, po sredini šengenske granice, tako da je to jedna posebna, jedinstvena manifestacija u svijetu plivačka, gdje se pliva na rijeci, uzvodno, po granici, pola plivača pliva u Sloveniji, pola Hrvatskoj, i to je vrlo zanimljivo, to je onda popraćeno velikim brojem ljudi, padobranci skaču, ronioci, rone, zaista atraktivno. Pored toga, rekli smo, taj sportski ribolov je vrlo atraktivan, interesantan. Razna natjecanja koja se sprovode u smislu spuštanja niz rijeku Kupu sa raf čamcima, pa je tu poznati kupski plov kojim se plovi od izvora Kupe do ušća u Savu i sve to skupa okuplja veliki broj ljudi. A onda kad govorimo o tim sportsko-turističkim manifestacijama, tu su i razne trke, cestovne trke. Tako mi imamo upravo sljedeći vikend, 15. srpnja, ovdje u Brod na Kupi će biti već peti po redu
Kupski noćni polumaraton, to je utrka kroz dvije države gdje se trči na dionici od 21 km na 10 km, to su dvije dječje utrke, a trči se sve u skupu. I to je vrlo atraktivno, to privlači trkače iz svih krajeva Republike Hrvatske, naravno i Slovenije. A Kupa je oduvijek spajala, a ne razdvajala dvije države i dva naroda. I danas, usprkos žilet žici koja nagrđuje pejzaž na sjevernoj obali Kupe, Hrvati i Slovenci redovito se sastaju na svojoj rijeci. Jer mi ovdje na Kupi radimo mnoge projekte i svi ti projekti koji su i sportsko-rekreacijsko-turistički, i ekološki, kulturni, i bilo koje vrste, svi su oni vezani u zajedništvu tih dvaju naroda. Znači, sve što radimo sa Slovencima, oni s nama, i zaista ovdje granice nema. Ja ću reći da je ovo jedan primjer kako ovdje narod je u suživotu i nas ne interesira šta priča Ljubljana, šta priča Zagreb, jer ovdje se živi u zajedništvu. Ima Kupa i svoju Copacabanu, plažu na kojoj se za vrijeme vrućih ljetnih vikenda okupi i 400 kupača. Rashlađivanje uz mirise goranske šume ovdje je zajamčeno. Pa evo, ova plaža je godinama, ja ću reći stoljećima, uvijek ista. Po zimi Kupa naraste 4-5 metara, izlije se van korita do prometnice, ali na proljeće kad se vrati u korito i uvijek ljeti bude opet ista plaža. Priroda čini svoje, to je zaista veliki fenomen, ali ono što je iznad svega ova Kupa u kojoj čovjek ljeti uživa gledajući, plivajući i možeš je slobodno pit. Apsolutno pitka je, prema tome poziv svima da dođu na Kupu i da uživaju u ovoj našoj kupskoj Copacabani. Ljepota pejzaža, mir i tišina uz zvukove rijeke koja teče, pravo su jamstvo za opuštanje i uživanje u prirodi Gorskog Kotara. A sada vas vodimo u staru damu Kvarnera, Opatiju, koja je proteklog vikenda osvanula u retro izdanju. Glazbeni ritmovi 20., 30., pa naravno i 70. i 80. godina prošlog stoljeća, do ranih su jutarnjih sati ljuljali Opatice i njihove goste. Ritam disko glazbe, rock'n'rolla, rockabilija i evergreena rasplesao je Opatiju u posljednjim danima lipnja, a glazbenici, umjetnici, plesači, akrobati, pin-up djevojke, hostese na rolama, zabavljači na štulama, žongleri i crtači karikatura ispunili su glavnu opatijsku ulicu na ovogodišnjem izdanju Retropatije. Modni trendovi 20. stoljeća koji su ostavili najviše traga u kolektivnom sjećanju tema su sve poznatije i popularnije opatijske ljetne manifestacije. Prošlog se vikenda u Opatiji okupilo nekoliko stotina sudionika i veliko mnoštvo turista kao i domaćih posjetitelja. Sve posebnosti 30., 40. ili 70. i 80. godina prošlog stoljeća predstavljene su odjećom, frizurama i šminkom, ali naravno i glazbom i ugostiteljskom ponudom. Ja inače baš volim retro, sve vezano uz to, tako da ja radim i uživam tu večeras. Tako da mislim da je svima lijepo zavidjeti nešto što inače ne mogu baš često. I tako. Dugo smo čekali od prošle godine da dođe još jedna Retropatija koja se pokazala pun pogodak, jedan pravi turistički proizvod, prava manifestacija koja oduševljava ne samo posjetitelje nego i lokalno stanovništvo. Dakle, ovo je priča u koju su uključeni svi dionici, lokalno stanovništvo, ugostitelji, restorani, obrtnici i evo, formula uspjeha je da su stvarno svi dali svoj doprinos. Prošle godine manifestacija je trajala jedan dan, ove godine smo je produžili na 4 dana. Počelo je super, u četvrtak bilo je odlično, jučer nažalost je pala kiša, danas je odlično, isto tako sutra očekujemo lijepo vrijeme, puno ljudi, Opatija je puna gostiju, stranaca, domaćih gostiju, vratili su nam se Riječani i evo, ovo je jedna priča koju Opatija možda dugo čekala i dobili smo jednu našu pravu manifestaciju. Umjesto automobila, glavnu su opatijsku prometnicu zauzeli oldtimeri Liburnija Classic kluba, oldtimer kluba Rijeka, Fičo scene, Vespe iz Vespa kluba Rijeka. Lijepe žene s retro frizurama uz lijepe stare limuzine prava su prilika za atraktivne fotografije. Mi sudjelujemo već drugu godinu, znači od početka organiziramo zajedno sa turističkom zajednicom i sudjelujemo već dvije godine u ovom Retro Opatija. Inače, sudjelujemo i u drugim manifestacijama koje grad Opatija i turistička zajednica priređuju, tako da imamo sad oldtimer tour koji se odvija svakog utorka od 7 do 10 sati i to su događanja koje mi zajedno sa gradom Opatijom zajedno surađujemo.
Recite mi malo, kakav je interes, evo vidimo da je jako puno ljudi, da. Ali koliko plijene pažnju baš upravo ovo vozilo? Da, jako je puno ljudi, slikaju se, to samo moramo jako paziti, jer se svi hoće naguravati i naslanjati na automobile, pa nam to baš nije pri srcu. Koji je najstariji recimo? Gore na početku, znači imamo najstarije je Topolino iz 48. Onda imamo jednog MG-a iz 54. I ovo ostalo je iz 60. godine 70. Uglavnom tu su negdje 50. i 60. godine. Mnogi su posjetitelji u Opatiju stigli ciljano i sami se kod kuće pobrinuli za styling. No ako to nisu stigli, sve su im usluge bile dostupne na ulici. Mogli su napraviti retro frizuru ili posebni make-up. Gotovo svi opatijski frizeri i šminkeri, kao i nekolicina iz drugih gradova, sudjelovali su u manifestaciji pa su svoje umijeće ponudili Retropatiji. To je život 40-ih, 50-ih, 60-ih gdje mi tu kulturu promoviramo kroz uživanje, kroz frizure, kroz lijepi izgled muškaraca i evo danas smo pokušali, pa potrudit ćemo se urediti naše muškarce u Opatiji. Da, vraćaju se te frizure, definitivno, i to je najlakše da muškarac pokaže svoj stil, svoj izgled kroz frizuru i kroz bradu. Naravno da to onda vuče i odjeću, robu, pa naravno i auto i motore, ali sve više se to vraća. To je nešto što ja mislim treba Opatiji. Tako jedan poseban vid turizma i tih događanja treba biti sve više i više. To je dobro i za nas, i za Opatiju, i za građane Opatije, i za sve skupa. Retro je in, uvjerili smo se u Opatiji, i to ne samo što se tiče modnog izričaja, već i nekih hobija. U modu su se već pred nekoliko godina vratile ulične igre poput hula hopa i žongliranja. U retro izdanju osvanuli su i svi opatijski izlozi i terase hotela i restorana. Uz živu glazbu na brojnim lokacijama rijetko je tko mogao odoljeti, a da ne zapleše. I riječke dnevne novine dobile su svoj fotokorner s naslovnicom u retro izdanju iz 1968. godine. Sve je neodoljivo podsjećalo na slavne dane opatijskog turizma. Ulice i trgovi prepuni ljudi, što domaćih, što turista. Čuli smo da je to retro festival i tražimo dobru glazbu. Jako nam se sviđa, u Opatiju dolazimo često, no ovo smo prvi puta doživjeli. Bilo bi dobro da bude puno češće nego što je. Evo, mislim, ovaj događaj večeras i sinoć i sutra jako puno potpunjuju našu ponudu turističku, pa i za lokalno stanovništvo koje se zabavlja, ima priliku družiti se, što je danas jako, evo, važno. Lijepo nam je večeras, evo, i uživamo. Uživanje je u Opatiji trajalo 3 dana, a mnogi posjetitelji rekli su nam da će Retropatiju već sada upisati u svoj godišnji planer događanja koje zbog izvrsne zabave moraju posjetiti. Proteklog je vikenda u Vrsaru održana tradicionalna manifestacija Stari Samanj kojim su oživljeni običaji iz 17. i 18. stoljeća. Dvodnevna je manifestacija u organizaciji Turističke zajednice Vrsar, općine Vrsar i lokalne udruge ugostitelja. Želimo našim gostima predstaviti bogatu i zanimljivu povijest Vrsara, pogotovo dio koji se tiče vrsarske grofovije. Naime, malo je poznato da je Vrsar više od 1000 godina, od 6. stoljeća pa sve do kraja 18. stoljeća, bio samostalna država, grofovija, u kojoj su vladali posebne uredbe, odnosno kasnije sakupljene u statutu. A donosio ih je poreški biskup koji je tada Vrsarom vladao. Ove su godine manifestaciju upotpunile izvedbe glumaca Istra Inspirita koji su na jedinstven način prikazali vrsarsku prošlost. Ovoga puta sam u ulozi biskupa, porečkog biskupa, koji je kontrolirao što se sve zbiva u Vrsaru nekada davno. Naime, u Vrsar se nakon zatvaranja vrata po noći nije smjelo ulaziti, nije se smjelo izlaziti. Muškarci nisu smjeli imati brade, svi su morali biti obrijani. Nije se puno toga smjelo, bila je jedna krušna peć, jedna javna krušna peć u kojoj su svi stanovnici Vrsara pekli svoj kruh. Jer na tih 300-400 stanovnika bila je samo jedna jedina krušna peć, a to je dovodilo naravno i do problema i do nasilja i do pobune i tako dalje. Druga scena, imali smo dakle kako se u vrijeme proizvodilo vino. Znači isto tako
službenici, gastaldi, takozvani gastaldi, koji su provodili pravila porečkih biskupa, oni su pečatili sve bačve vina, dakle bila je zaista kontrola vina. Morate znati da je oko Vrsara vladao zapravo bezakonje, bilo je mnogo i ovih lopova, mnogo kradljivaca, zlikovaca, koji su se htjeli sakriti naravno u ovu oazu, zapravo samostalni taj Vrsar. Znači oni su pribjegli tu od mletačke vlasti i onda bi se došli sakriti u Vrsar i tu su našli utočište. Oni su se dalje razvijali kao ribari, kao neki klesari. Znači Vrsar je bio isto važan što se tiče duhana. Izvozio se ovdje u Vrsaru i onda se dolinom Mirne raširio po cijeloj Istri. Dakle, važna pozicija samog Vrsara strateški. Kulturno-povijesni program obogaćen je i specijalitetima istarske tradicionalne kuhinje. Uz domaći pršut, kobasice, maslinovo ulje i med u ponudi su nezaobilazni bili pljukanci pripremljeni prema posebnom receptu. Luk sa dinsa i slanina i kupu se onda malo dinsa i onda se dodaju začini i pljukance stavimo gore, sve ovako izmiješamo i onda dijelimo. Pljukance, domaći kruh, već od prve galite smo simo. Došli smo jučer, Denaska, ja i moja prijateljica Rita iz Svetega Lovreća, jučer su bile druge žene. Danas smo spremili 50 kg pjukanci, 10 kruh, to poidu puno ljudi je, poidu kontent, pa štitni domaći doma pečeni, 10 kg smo spekli. I bavimo se s tim tako, hobi nam je to, da nismo doma. Se vrže muku, kuhanu vodu, malo soli i ulja i to se zamisi s vajugom. Zvrnjačom zapravo i se dela tako, da. Crtice o starom Vrsaru kroz glumačke skečeve, primamljivu domaću gastro i eno ponudu, dodatno su upotpunili i izlagači raznovrsnih suvenira i rukotvorina. Imam suvenire. To su isto tako mali medovi u suvenir kutijicama koje mi sami izrađujemo. Imam evo rukotvorine, radim heklom. Ponuda sajma oduševila je mnoge posjetitelje. Tradicionalna glazba, ples, domaća hrana, vaša lokalna vina. Zaista, sve to zajedno je nešto prekrasno. Osim po prekrasnoj marini i zamamnim prirodnim ljepotama, Vrsar je postao prepoznatljiv upravo po ovakvim manifestacijama koje gostima pružaju emociju i pravi doživljaj te jedinstvene uspomene na ovaj morski gradić. Poštovani gledatelji, gledali ste Vidike. Budite ponovno s nama za 2 tjedna. A do tada, lijep pozdrav!